nama je najvažnije znači da se selektirao program. Kad imamo program, onda mi krećemo dalje u realizaciju. Volonteri se dijele po odjelima, kako ko ima koje potrebe. To ima jednu svoju dinamiku, slijed, mi imamo sve hodogramske tablice, sve moguće termine do kad što treba biti obavljeno i toga se pokušavamo održati, naravno uvijek nešto odstupa, ali uvijek se vratimo na tu putanju i stazu koju smo zamislili. Mi se uvijek ravnamo time da nam je glavni pokazatelj broj publike. Uvijek se krećemo oko brojka od 60.000 i uvijek sve što je iznad toga je nama veliki uspjeh i potvrda našeg rada i nadamo se da će i ove godine biti tako, možda čak 65.000 s obzirom da je 65. jubilarni. Pripreme su u punom tijeku, baš ono smo pod gasom totalnim. Moramo pregledati sve filmove, sve što nam dođe, prebacivati iz jednog formata u drugi. I sad imamo trenutno servis, evo isto, ovdje za tehniku, znači to mora sve štimati, malo uređujemo i kino, isto vremeno da bude sve ono kako treba baš za otvorenje. Još imamo dosta toga za napraviti, ali veći dio toga je i napravljen. Recimo, sad smo tu ispred ekrana, ekran je postavljen, tu je sve izgotovljeno, dečki polako rješavaju nosače stolica, nose stolice. Trudimo se biti što radišniji, što više pomoć starijima, tako da mlađi mogu uprijeti malo, da se i mi malo iskažemo. Izložba se sastoji od fotografija iz Milaninih igranih filmova i to ne svih jer ih ima stotinu. Milena je stvarno diva i gdje god dođe stvarno ljudi je mnogo voli, baš se puno ljudi pojavilo, presrećni smo stvarno. Ljudi su toliko bili iskreni, ja sam također bila iskrena i obavio se jedan stvarno divan razgovor. Nisam mogla ni da sanjam da će se ovakve dve divne stvari desiti u Puli meni.